Inspektor Dok stigao je u mirno selo gdje se događalo nešto misteriozno. Seljani su bili zabrinuti jer su neki od njihovih prijatelja nestali. Nešto ovdje nije u redu, pomislio je, gledajući utišana lica preostalih seljana. Moram im pomoći da pronađu svoje nestale prijatelje. Seljani su šaputali o čarobnoj špilji nedaleko, gdje su vjerovali da bi im prijatelji mogli biti zarobljeni. Inspektor Dok znao je da mora biti hrabar i pametan kako bi riješio ovu misteriju. Spakirao je svoje pouzdano povećalo i notes. Krenuo je prema brdima, slijedeći vijugavu stazu koja je vodila dublje u nepoznato. Zrak je postajao hladniji, a drveće više. Ubrzo je pronašao nešto što je izgledalo kao ulaz u špilju, skriven iza guste loze i mahovine. Svjetlučalo je čudnim, slabim sjajem. Odgurnuo je loze i ušao unutra. Zrak je bio vlažan i odjekivao je kapanjem, ali nije vidio nikoga. Inspektor Dok osvijetlio je svjetiljkom okolo. Vidio je svjetlucave kristale na zidovima, čineći da špilja svjetluca poput skrivenog dragulja. Primijetio je male otiske stopala na prašnjavom tlu. Trag, šapnuo je, saginjući se da ih pomno pregleda svojim povećalom. Staklo. Otisci stopala vodili su ga dublje u špilju, pored još svjetlucavih kristala i sjajnih gljiva. Staza se počela spuštati. Odjednom je čuo slab smijeh. Zvučalo je kao da se čuju nestali seljani. Prišao je bliže na prstima i provirio iza velike kristalne formacije. Eno ih! Seljani su igrali igru, veselo se smijući. Ali nisu bili zarobljeni. Jednostavno su uživali u čarobnom svjetlu špilje i zaboravili koliko je vremena prošlo. Oprostite, nježno je rekao inspektor Dok, vaši prijatelji u selu su zabrinuti za vas. Seljani su iznenađeno podigli pogled. Oh, inspektore Dok, uzviknuli su. Samo smo se toliko zabavljali da nismo primijetili vrijeme. Inspektor Dok objasnio je da ih svi u selu traže, misleći da su u nevolji. Seljani su se osjećali pomalo posramljeno, ali su bili sretni što vide inspektora Doka. Brzo su skupili svoje stvari, spremni za povratak kući. Zajedno su izašli iz svjetlucave špilje i vratili se na poznatu stazu, sunčeva svjetlost bila je topla i gostoljubiva. Inspektor Dok ih je otpratio natrag u selo, gdje su njihovi zabrinuti prijatelji bili presretni što ih vide žive i zdravi. Inspektor Dok je riješio misterij ne opasnošću, već razumijevanjem. Podsjetio je sve da uvijek obavijeste druge kamo idu i da se sretno vrate svojim najmilijima.